Ako Rusija ne prihvati Isusa za svoga kralja, cijeli svijet suočit će se sa propašću. Nevjerojatno i čudesno iskustvo doživio je ukrajinski katolički aktivist Terelja, s kojim se čak sastajao Ivan Pavao II. On je bio Ukrajinac, a imao ukazanje djevice Marije te dobivao proročke poruke o budućnosti. To je sve počelo 1972. godine, kada je zbog vjere proveo gotovo 20 godina u zatvoru. Bio u zatvoru 100 milja sjeveroistočno od Moskve, a dužnosnici su mu odlučili oduzeti život bez službene odluke, i to zbog njegovih katoličkih članaka. Dugo godina Rusi su ga u tome zatvoru mučili. Pokušavali su mu na razne načine oduzeti život, a opet da izgleda kao da nije ubijen. Obzirom da ništa od njihovih pokušaja nije uspjelo, jednom su ga premjestili u čeliju koju su nazvali zamrznuta. Ta čelija je bila toliko hladna da čovjek u njoj jednostavno ne bi mogao preživjeti noć. Smrznuo bi se. No on je uspio. Otkrio je da dok je bio u toj čeliji smrznutih kapaka i ukočene kose, iznenada se pojavila djevica Marija, koja grijala cijelu prostoriju. Te večer od nje je dobio viziju budućnosti. Vizijom je prikazana karta. Neki dijelovi su gorjeli, a plamen je bukvao po cijeloj Rusiji. Bile su uključene okolno zemlje, te mu je djevica rekla da će se to dogoditi ukoliko se svijet ne vrati Isusu. Ukrajinac je vidio grado u plamenu, vidio je Moskvu koja je tonula, a po gradu je vidio da trča čudna stvorenja. Gospa mu je otkrila kako je svijet hladan i bez duha, baš kakav je bio prije potopa. Vidio je vatru, selada gore, sam zrak u plamenu, a gospa je povikala: ako se ljudi ne obrate Kristu, biti će rata, biti će veliki požar. Ako Rusija ne prihvati Krista kralja, cijelo čovječanstvo suočava se sa propašću. Molite se, svojim molitvama možete spasiti svijet. Koliko upozorenja čovječanstvu treba dati prije nego što se pokaje? Toliko je poruka, upozorenja, proroštva na koje svijet kao da je zaboravio, a toliko su bitna. Govore nam: vrati se čovječe jedinom koji te može i hoće spasiti. Vrati se čovječe svom stvoritelju. Vrati se svom Kristu. Imaj odnos s njim, upoznaj toga Boga. Zazivaj ga. Ne daj materijalnom da te odvuče od Boga. Jer možeš imati sve, ali materijalno ne donosi sreću. Sve o čemu previše razmišljate, Satana koristi ne bi li vas odvukao od Boga. A u Isusu je rješenje za svaki tvoj problem. Pomoli, a onda se ponašaj u skladu s tom molitvom. Ako si molio za ozdravljenje, govori ozdravljenje. Ako si molio za jaču vjeru, govori vjeru. Hvalimo i slavimo Isusa, a dokažemo mu da ga volimo tako što ćemo pokazati ljubaznost i činiti dobro svim ljudima. I to isključivo radi tebe, Bože.